calo per eterne, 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 dragi posjetitelji, dragi Lištančani, prijatelji i poklonici izvornog folklora hrvatskog naroda. Dobrodošli na prvu smotru izvornog folklora Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinari iz Lištana pod nazivom Stara je škrinja otvorena. Vjerujem da ste uživali, evo svi, sa ovim mimohodom svih folklornih društava koji sudjeluju večeras na ovoj prvoj smotri. To je neprocjenjivo blago koje krije stara škrinja hrvatskog naroda, pravi praznik i za oči i za uši. Zato ćemo zamoliti, dok se vi ovako lijepo smjestite, nadamo se da ste se dobro obukli, pošto je ovdje podno Dinare poprilično hladno, ali ja vjerujem, narodna nošnja, evo naših svih sudionika i evo Sveta Ana, da neće dozvoliti zapravo kišu i da nam omete ovo naše prekrasno druženje. Zato ću zamoliti da, ako niste dobro vidjeli, da dobro vidite sve naše sudionike, neka kratko prodefiliraju ovom našom pozornicom kako biste ih dobro upoznali. Ali prvi pravi, najveći pljesak dajemo naravno našim domaćinima. Najmlađe folklorno društvo u Livanjskom kraju, a to su domaćini Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Podinari iz Lištana, koje današnjom smotrom proslavlja i prvu obljetnicu svog djelovanja. Pozdravimo ih! Samo prođite. Kako su lipe Lištančanke, ali tu su i ostali naši gosti, pa ću ja pročitati sve sudionike ove prve smotre. Naravno, idemo dalje. Tu su i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Blačani, Mostarsko blato, Biogradci. Pozdravimo pljeskom i ove goste. S nama su večeras i kulturno-umjetničko društvo Dinara, folklorna skupina Ljubunčić iz Livna. Iz Tomislavgrada stiže Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Fra Jozo Križić Roško Polje. Zato
A ovdje što je na ženske tamo, moramo zajedno. Hoć vas je ova nosi. Ajde, ajde, ok. Vidite. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveta Kata iz Gruda. Bez njih ne može niti jedna fešta, osobito folklorna, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sitan tanac iz Šujice. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Kočerin Široki Brijeg. Još jedno livanjsko društvo, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Kamešnica iz Podhuma, kod Livna. Još jedno društvo koje stiže iz Širokog Brijega, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Uzariči. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Svi sveti, također Široki Brijeg. I ostalo je još jedno društvo da pozdravimo, to je Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Kralj Tomislav iz Tomislavgrada. Ako vam je hladno, onda mislim da još jedan aplauz zaslužuje ova cijela ekipa koju ste vidjeli. A bogatstvo livanjskog kraja i njenog naroda godinama, odnosno stoljećima, biva zatvoreno, skriveno, zato odvažni Livnjaci, osobito oni koji vuku korijene iz ove župe, župe Lištani, odlučiše otvoriti tu riznicu blaga i prezentirati široj javnosti prirodni potencijal našega kraja, upravo kroz konferenciju Tera, koja projektima budućnosti želi donijeti bolje i ljepše dane, ne samo Lištanskom i Livanjskom kraju, nego naravno i daleko šire. A najljepša uvertira za dobar biznis i uspješan biznis koji će biti, vjerujemo, sutra, ide preko ljepote narodnih nošnji, kulture i običaja jednoga kraja. Zato će na ovoj smotri biti večeras dovoljno pjesme, plesa, kola gange, bečarca i ljepote narodnih nošnji. A druženje započnimo lijepom našom koju će izvesti opet čovjek koji nosi korijene iz ovog livenjskog kraja i dolazi nam zapravo večeras specijalno, a to je naš zemljak Đuka Čajić. Da biva star
Nadamo se da ste se ugodno smjestili, jer vrijeme je da otvorimo tu staru narodnu hrvatsku škrinju, ali prije toga dozvolite mi da pozdravim naše večerašnje uvažene goste. Livanjskog načelnika Luku Čelena kao generalnog pokrovitelja ove smotre. Predsjednika vlade naše županije, doktora Nedjeljka Rimca, organizatora do sada najvećeg susreta gospodarstvenika na prostoru naše županije, a zahvaljujući projektu Tera, mi se svi nadamo da će put u Europu ići upravo preko Lištana. Večeras je s nama i ministrica kulture u vladi Herceg-Bosanske županije, Gordana Cikojević. S nama je večeras i inicijator i glavni krivac često spominjanog projekta Tera ovih dana, poznati hrvatski gospodarstvenik, vlasnik tvrtke Rimc, gospodin Ivan Rimac, koji nas je uvjerio da istinski voli svoj rodni kraj i Livnjake. S nama su večeras i uvaženi gosti iz Republike Hrvatske. Evo, ne vidimo ministra financija Republike Hrvatske Ivana Šukera. On je naš Livnjak, pa ćemo mu prositi što kasni, ali nadamo se da će sutra doći na vrijeme na ovaj susret gospodarstvenika. To nam puno znači. Ali je zato večeras, evo, mnogi gosti, gospodarstvenici, bankari, potencijalni investitori iz Republike Hrvatske i Republike Austrije, a na čelu sa austrijskim ministrom za energetiku i razvoj, pa stoga pozdravimo i ministra Burjana. Nadamo se da je tu. Večeras su s nama i predstavnice crkvenog života i ispred župnika župe Lištani don Ivana Vrdoljaka. Zahvaljujemo naravno svima onima i ostalim svećenicima koji vole i njeguju folklor svoga kraja. I naravno, kao što to obično biva, riječi dobrodošlice u ime domaćina ove smotre Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje. Riječima će vam se obratiti predsjednica ovoga društva Joza Andabak. Misliš još uvijek. Dobro veče i dobrodošli na prvu smotru izvornog folklora Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje pod nazivom Stara je škrinja otvorena. U ime Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje želim svima ugodan boravak i pogled u staru škrinju u kojoj ćete, nadam se, osjetiti i pronaći dio svoje prošlosti. Pozdravljam sve sudionike ove smotre, a napose one koji su potpomogli na bilo koji način ovo naše okupljanje, kao i sve nazočne. A sada, glavnog pokrovitelja ove smotre, načelnika općine gospodina Luku Čelena, pozivam da smotru proglasi otvorenu. Lijepi pozdrav svima. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast što sam večeras zajedno sa vama ovdje i ovom prigodom želio bih se zahvaliti Kulturno-umjetničkom društvu Podinarje na organiziranju jedne ovakve smotre, jer smatram da je u današnje vrijeme jako bitno da zadržimo svoje običaje i svoju tradiciju. Ja se nadam samo da će ova smotra postati tradicionalna i ako Bog da se već iduće godine ponovno vidimo na ovome mjestu. I evo, ovim riječima ja bih proglasio ovu smotru folklora otvorenom i na koncu bih još jednom želio svim župljanima čestitati blagdan Svete Jane, zaštitnika vaše župe. Hvala vam i živjeli. Hvala livanjskom načelniku Luki Čelenu. Nadamo se da blagdan Svete Ane neće donijeti kapi kiše i da ste se dovoljno molili da nam bude lijepo vrijeme. Ako jeste danas loše, sutra i preko sutra treba biti puno bolje. Sada ćemo pozdraviti i našu ministricu prosvjete kulture i sporta i kulture, naravno, u vladi Herceg-Bosanske županije, Gordanu Cikojević, koja će vas također pozdraviti riječima dobrodošlice. Hvala lijepa. Štovani posjetitelji, dragi gosti, želim vas pozdraviti u ime vlade Herceg-Bosanske županije, u ime resornog ministarstva, posebno u osobno ime gospodina premijera, doktora Nedjeljka Rimca i svoje osobno ime. Gospodin premijer je ovdje s nama, prisutan je sa svojim gostima. Drago mi je da vas vidim ovoliko šarenila, pjesme, plesa i nadam se da će ovo biti jedna lijepa večer zajedničkog druženja. Zahvaljujem, evo,
klubu, odnosno kudu, pardon, Podinar je Lištani, gospođi Jozi Andabak na trudu i nadam se da je ovo samo jedna u nizu mnogih godina zajedničkog druženja, pjesme i plesa. Želim vam ugodnu zabavu. Hvala ministrici Cikolević. A narodno veselje među Livnjacima, ma gdje oni bili, nezamislivo je bez jedne pjesme. Prepostavljate o čemu je riječ, tko će izvesti i kako se ona zove. Dakle, Čuka Čajić i Hej Livnjaci. Dobro večer, dragi prijatelji. Danas sam posebno uzbuđen što ovu pjesmu pjevam na ovom mjestu. Svim Anama, sretan imendan. Moji stari iz davnina krenuli su sve od Livna. Krenuli su priko polja, tražeći vremena bolja. Priko Save niz ravnicu našli dom za svoju dicu. Slavonija sva od zlata otvorila im je vrata. Sudbinom, lijepom našom domovinom. Naviklo je srce moje na ravnice Slavonije. Al pamtim porijeklo svoje, krv mog dide u meni je. Srce moje na ravnice Slavonije, al pamtim porijeklo svoje, krv mog dide u meni je. Nemojte misliti da je ovo kraj, Đuka Čajić će biti večeras s nama, pa nakon ovog dijela sada što slijedi, a to su nastupi naših kulturnih društava, opet će Đuka zaigrat i naravno zaplesati i nas zagrijati. Ali za početak, kao što to obično biva, na svim smotrama, pa tako i na ovoj prvoj smotri Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinar iz Lištana, jeste da prvi nastupaju domaćini. Oni su domaćini ove smotre, do sada najveće u livenskom kraju, ujedno proslavljaju svoj prvi rođendan, stali su dakle čvrsto na svoje noge i njihovo vrijeme tek dolazi.
Svatko od nas zna barem jednu priču koju mu je pričala njegova baka. A kako ih sačuvati od zaborava? Odgovor nam upravo daju domaćini. Kut Podinarje i monolog priča Babe Mande. Polako, baba džava te odniju. E, vidite, svitu moj, ovo meni ni u postare dane ne da raspedlit, ni da vas ko Bog zapovida pozdravim. Valje nisi, Marija. Ajde, ajde, baba, sit dole, izbrbljaj to svoje, pa da iđemo kući, blago nas čeka. Evo, svitu moj, ja vam dođem malo sa sela da vam ispripovidam kako se do sad živilo i kakvi su bili u nas običaj. A, vala, nije ni to prvi put da me na to nagovaraju. Vajik me moja dica kod kće nagovaraju. Pričaj, baba Mande, pričaj, baba Mande. Pa pa vas dam pričaj. Aj, dodje se, vala, čeljade tu više pričat. Aj, šta ću ja vam, dica moja, pričat kad sam ja stara i bre škole? Vi se, kako no narod kaže, s malom maturom rađate. A vala i s fakultetom. I šta ću ja tu vame pripovidat? Pa zar vami nije dosta priča vaših učitelja? Priča priko televizije, priča priko telemune, priča priko moptela, moptela. Vajik se svekim zivkate, te zvoni, te svitli, te svitli, te zvoni. Aj, kragi vi ta vaša naprava. A Brežnjeni u zavod ne iđete. E, dico moja, ja kad se sitim svog divojaštva, nisam imala ni kruva da se do kraja najdem, ni ruva da se dobro obučem. Čača mi odriši krave iz podruma Istra i aj u šumu. Ja na tajtar i one opančine iza krava. A išla sam vala i kolcom, ja šta već išla? Liti mi čobani flandu i ovce, pa pisma plan ne odlaže. Evo mene diko kod ovaca, dođi dragi, bit će poljubaca. Nastala pričat, ali ništa me duši i danas pa će vam, ako Bog da, do godine ispripovidat sve u običajima. Ajde, zbog. Dođi, mala, dođi.
Zahvaljujemo domaćinima Hrvatskom kulturnom umjetničkom društvu Dinara Podinarje Lištani. Jesu li imali vreme, to najbolje znate vi, a večeras je trebalo nastupiti kulturno-umjetničko društvo Dinara iz Kijeva, no zbog bolesti voditelja ovoga društva svoj nastup su odgodili za neku drugu smotru. Zato su s nama večeras Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Plaćani, Mostarsko blato, Biogradci. U 4 godine postojanja imaju oko 100 članova. I to mogu se pohvaliti od 5 do 70 godina. To im je, kažu, garancija dobrog uspjeha te očuvanja bogatog mostarskog folklornog blaga. Poslušajte i pogledajte kola Zapadne Hercegovine. Nek se zna da je
toliko mladosti samo u ovome društvu, pa to stvarno treba pozdraviti pravim pljeskom. Nadamo se da je sada malo ozvučenje bolje i da će biti tijekom večeri još bolje. A sada ovo društvo koje je pred nama ne treba posebno predstavljati na ovim našim prostorima. Kako bi rekao stari svijet, za svoje godine dobro se drže. Naime, za 3 godine proslavit će čak 100 godina postojanja. Oni su najstarije folklorno livanjsko društvo, a proteklih 12 godina od koje je društvo obnovljeno, nižu se brojni nastupi, preko 100 nastupa u zemlji i inozemstvu. Trenutačno je u pripremi novi, drugi po redu CD, kojega sa nestrpljenjem očekujemo. Od njih smo naučili da ljubav prema folkloru, bez obzira na probleme i godine, nikada ne umire. Pozdravimo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Ljubunčić. Nasrvimo već cijenjenom puku sa zdravicom koja je uobičajena u našem kraju. Oj, čašice moja prijate, ljice nebom. A šta sad? A sad ovaj vrljak u moj grljak. Živjeli svi redom. Pa daj mamo, idemo bol. Isusovo i pomozi Bože, da se naša grla bolje slože. Oj, Isusovo i pomozi Bože, Isusovo i pomozi Bože, da se naša grla bolje slože. Oj, Stop!
njemu ti hvala sve. Kulturno-umjetničkom društvu Ljubunčić, nadamo se da vam nije previše hladno i da idemo dalje. Idemo dalje kako bismo zagrijali malo ostale posjetitelje. Evo, nestrpljivo nas čekaju gosti, a to je Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Fra Jozo Križić, Roško Polje iz Tomislavgrada. Najmlađe društvo na ovim prostorima koje želi očuvati folklornu baštinu duvanjskog kraja. Vjerojatno znate što je trusa. No što je kombinacija ružmarina i truse? Možda je upravo to ples kojim nas Dovnjanci žele večeras osvojiti. Thank you.
putovanje. Pa ne! Ne, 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 ne. Thank you.
Kucaju se dan i noć, Nikola tu noć. Baba moja, imaš ćeri dvije, daj mi mlađu, neću ti starije. Zavio se ružmarin, diki naše šir. Rastaju se dan i noć, Nikola tu noć. Truca! Uživali ste u plesu i pjesmi naših gosti u Roško polje iz Tomislavgrada, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Fra Jozo Križić, a oni koji nam sada stižu zapravo su debitanti ove večeri, pa zato osobit pljesak jer je ovo prvi nastup Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveta Kata iz Gruda. Mlado društvo koje želi sačuvati od zaborava kulturnu baštinu Hercegovačkog kraja. Što su nam pripremili večeras? Splet hercegovačkih kola i nezaobilazna ganga. Selo Grude u cara vas nema, jer u vama turske kule nema. Thank you.
Moći. Stup, želja, hva, svjetka, žada, činka, želja, moći. Činka, te činka, moći, činka, moje. Moje, moje. Zala jasika. Aj, činka, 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 moći. Debitante, svaka čast. Hvala lijepo Kulturno-umjetničkom društvu Sveta Kata iz Gruda. A mi idemo dalje. Kolega moj, moj radijače, reci moja malo da ne plače. Mi nastavljamo, zapravo smo negdje na polovici. Ako se niste ugrijali do sada, slijedi drugi dio večeri. Ali prije nego što se zagrijemo sa pjesmom i plesom, jedan dio sponzora koji je potpomogao ovu prvu smotru izvornog folklora Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinari iz Lištana. Ja ću ih pročitati i naravno zahvaliti. Tiskara List, Trgovački centar Ivanović Livno, Betonara Kelić, Trims Livno, Mljekara Livno, Brio Kablići, Jas Komerc Zastinje, Pavić, Eurokonzum Matić, Elektro Livno, Mesnica Davor, Mesnica Perković, Mljekara Puđa, Benzinsko, Crpka Zabrišće, Boško, potom Lipek, Pekara Kelić, Miran Barunčić, Šangaj, Autoškola Ante, Balta, samostalna trgovinska radnja, Trgovačko zeće Golub, Svjetlo Riječi, Zip, Mljekara Suša, BPPP Prolog i medijski pokrovitelj Radio Livno. Nama je veliko hvala sponzorima, a mi nastavljamo naše veče
neka nas malo sada opet zagrije naš posebni gost večeri, a to je Đuka Čajić. Ajmo narode! Opa! Digni malo ovo! Stranci propisivat što ću radit, što ću noću snivat, već po drumu idem ja u šumu, dosta toga imam još na umu, zapalit ću svijeću, molit cijele noći, valjda će i brige naše jednom proći. Zapalit ću svijeću, molit cijele noći, valjda će i brige naše jednom proći. Svi! Zapalit ću svijeću, molit ću do jutra, za hrvatsku sreću, za hrvatsko sutra. Zapalit ću svijeću, molit ću do jutra, za hrvatsku sreću, za hrvatsku sutra. Svoje, a i one koji me se boje, a oni što sudbinu nam kroje, ma ne mogu mi ništa, to je moje. Zapalit ću svijeću, molit cijele noći, valjda će i brige naše jednom proći. Zapalit ću svijeću, molim cijele noći, valjda će i brige naše jednom proći. Zapalit ću svijeću, molim ću do jutra, za hrvatsku sreću, za hrvatsku sutra. Zapalit ću svijeću, molim ću do jutra, za hrvatsku sreću, za hrvatsku sutra. Vraćam se iz šume, daj mi desne, a i lijeve kume, jer na drumu ima puno rupa, braćo, trebamo ih zatrpati skupa. Zapalit ću svijeću, molim cijele noći, valjda će i brige naše jednom proći. Zapalit ću svijeću, molim cijele noći, valjda će i brige naše jednom proći.